Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost Življenja. Danas ćemo razgovarati o ghostingu. Znači, to je engleski termin ghosting. Ja ga slobodno prevodim u nestajanje, jer mislim da je to najadekvatniji, najadekvatniji prijevod i najadekvatniji opis onoga što se tu dogodi. Um, svakako vam hvala što, što me pratite, pretplatite se na moj kanal i, ovaj, i svakako vam hvala, odslušajte reklame, one mi bitno pomažu i hvala vam za sve to. Znači, šta je, šta je ghosting, šta je nestajanje? Znači, uh, to je postupanje osobe koja uh, uh, vi imate određeni vid veze s tom osobom. Znači, ovo je sad najširi opis ove situacije. Vi imate određeni odnos sa tom, određeni vid odnosa, određenu razinu odnosa s tom osobom i ta osoba iznena da bez objašnjenja jednostavno nestane iz vašeg života e, i vi onako ostanete, što ja znam reći, ko pegla. Ovaj, e, pa ja mislim da je preko 80 ljudi, čak sam to nešto čitala, da je preko 80 ljudi, 80 ljudi doživjelo ovu situaciju, tako da nije slučajno da imam dosta, ajmo reći, pitanja na tu temu. I ovaj, Čujte, ova pojava je postala učestalija zbog načina na koju upoznajemo ljude. Znači, sve češće mi imamo ta, ta neka online upoznavanje, ljudi se uh, sve više, ako ne gotovo isključivo upoznaju uh, znači preko, uh, preko nekog vida online medija. To je jednostavno neka naša nova stvarnost i nije to nužno ni loše ni dobro. To je jednostavno novi medij koji smo prigrlili Hvala Bogu. Međutim, čujte uh, kako i u stvarnom životu možete naići na... na ovaj, ljude unutar svakog dijapa, dijapazona, znači od divnih do jezivih, ista stvar je i u online prostoru, ništa više, ništa manje. Ono što je razlika i što nas jako često zavara jest frekvencija. Jer vi u fizičkom svijetu uh, jednostavno nemate toliko frekventno frekventnu mogućnost upoznavanja jer vi fizički morate doći na određeno mjesto i možda nekog vidjeti pa vam se taj neko svidi slično upoznate tog nekoga. Znači sjećate se ono, onog vremena prije interneta. Jel? Ovaj, međutim, a, u vrijeme interneta vi stvarno, ne znam, kad pogledate tako te neke platforme, vi doslovce ono listate ljude kao da listate časopis. Tako da, znači, imate jednostavno mnogo veći statistički uzorak i ovaj, čini vam se da je tu više, mreč reći, luđaka. Nije, isto je, isto je to svugdje, znači otvoriti četvore oči. I ovaj, šta se događa? Znači, kod ghostinga ljudi jednostavno nestanu. Međutim, postoje različiti vidovi tog ghostinga i različiti vidovi tog nestajanja i to nisu nužno toksične situacije. Najbezazleniji oblik jest kada vi niste osobu upoznali u stvarnom životu, znači niste fizički upoznali tu osobu, niste nikad došli face to face, Znači, to su one neke situacije, upoznali ste se online, pa nešto četate, pa možda ste razmijenili brojeve telefona, pa se tu nešto razmijenjuje poruke, vi se upoznate, možda ste se i čuli telefonom, možda niste. Međutim, nikad nije došlo do stvarnog susreta. Nikad niste sjeli. I samim tim e, u naravi ne postoji ona stvarna veza između vas. Možda postoji ona neka slutnja te veze. Međutim, mi tu ne možemo govoriti da, posto, da postoji emotivna, emotivna e, uključenost u onom stvarnom smislu. I šta se dogodi? E, osoba ili vi jednostavno vi vidite da tu nešto ne štima, vi vidite da tu neće ići, vi vidite da uh, ili znači ta osoba ili jednostavno ta osoba kombinira sa više ljudi i onda bez vaše, ajmo reći uvjetno rečeno greške, izgubi interes za vas. I obzirom da se nikad niste upoznali, nema tog nekog emotivnog angažmana, jednostavno vas prestane kontaktirati. Ma koliko ovo nas zna iznenaditi, možda ne očekujemo to, osobito kad su ljudi jako pristojni. U Naravi ovo je gotovo pa bezbolno. Naravno da nije ugodno. Uh, jer čujte kad god upo... znate uvijek kad upoznamo ljude mi želimo znači da se tu razvije neki odnos koji će biti e, dobar za sve, za sve strane međutim ako se to ne dogodi budemo možda malo razočarani ali u naravi je to bezbolno ja ću se čak usuditi reći da u kontekstu današnjih oblika komunikacije ovo čak ja ne bi nazvala toksičnim ponašanjem ovo je možda samo izbjegavanje određenih neugodnosti. Da se razumimo, svaki slučaj je specifikom. Znači, nemojte generalizirati znači, moje riječi, ali u naravi je to tako. A, sasvim je druga situacija kada iz vašeg života osoba nestane, a vi ste zapravo emotivno angažirani. I vi držite da je ta osoba isto emotivno angažirana. Znači, šta se tu događa? Znači, vi tu osobu poznajete. Vi s tom osobom provodite vrijeme. Znači, vi ste izlazili, vi ste zapravo ostvarili emotivnu vezu. Znači, vi ste par, ekskluzivni par. I vi, čujte, vi ste možda skupa nekoliko tjedana, vi ste možda skupa nekoliko mjeseci. Zna se dogoditi čak i više i ovaj... I Naravno da ste emotivno angažirani i čujte, svi mi ulazimo, znači, svi mi stvorimo određeno očekivanje od odnosa koje formiramo jer u suprotnom odnosi bi bili besmisleni na neki način. I ovaj. I šta se dogodi? Fakat, s vaše strane, znači ako, ako, ako je vama ta osoba nestala, s vaše strane, ta osoba jednostavno ničim izazvano što se kaže. Samo se jedan dan prestane javljati. Doslovce nestane iz vašeg života. Zato je taj termin ghosting jer nestane kao duh. Samo ono puf, nema. Vi se pitate ono što se tu dogodilo i stvarno eh, ta osoba vama ništa ne objasni. Meni je žao ako ste ovo doživjeli. Mogu se pohvaliti, ja jesam to je jako, ovako, ja ću vam reći, to je, ako ćemo biti politički korektni, to je iznimno nepristojno. Znači, to se ne radi. Svi mi možemo se zaljubiti, svi se mi možemo odljubiti i nije to ništa novo. Međutim, pošteno je kada vi znači, ste u odnosu s osobom, kada ste vi angažirani u taj odnos, pošteno je proći onaj neugodni dio teških razgovora, suočiti se sa znači, tim nekim neugodnim, emotivno iznimno neugodnim situacijama, bolnim. Pazite, nije lako prekinuti s osobom. Vi ako imate morala, vama nije lako reći, čuj, ja ne vidim da ovaj odnos ima budućnost. Možda tu trebamo stati. Međutim, nesuočavanje s tim neugodnim razgovorima je upravo ono što vas čini lošom osobom. Znači, zašto ja to govorim? Zato što vama kada osoba nestane iz života, ma koliko ste vi emotivno stabilni, izreli kao osoba, vi ćete, e, vaš, znači, vaše samopouzdanje će se poljuljati. I ko vam, to, ko vam kaže da nije tako, zapravo vas mulja ili laže. Vi, vi, vi budete poljuljani. Vi ne možete, a ne pitati se šta sam ja loše učinila. Zašto se meni to i dogodilo? Međutim, tu je bitno znači, razumijeti tu situaciju i analizirati činjenice. Znači ono što ja kažem, ono istina će vas osloboditi. Jer vi kad analizirate činjenice, vi ćete zapravo stvarno doći do zaključka da E, niste vi to učinili, to učinila ta osoba i taj postupak nema veze s vama nego s tom osobom. Ma šta, znači ta osoba rekla odnosno ne rekla. E, osoba koja nestane iz vašeg života je osoba koja je u naravi emotivno, e, emotivno nezrela u onom smislu da nije spremna suočiti se sa e, emotivnom nelagodom, emotivno teškim situacijama, emotivno neugodnim situacijama. Znači, to je osoba koja je gotovo zaslijepljena vlastitim strahovima. I ti strahovi tu osobu paraliziraju da uđe u te neke teške razgovore prekida odnosa. To, naravno, ne umanjuje vašu bol kada doživite znači, nestajanje od te osobe. Međutim, ja želim ovim da vam objasnim da, e, fakat, ona fraza, ono, niste to vi, to je ta druga osoba. Znači, to je do te druge osobe. Uistinu jeste. Vi ste samo... Um, niste imali sreće da, na, da, da, da naiđete na osobu koja se tako ponaša a niste razumjeli znači niste vidjeli tu neku emotivnu nezrelnost. vjerojatno zbog vlastite zaljubljenosti što je fakat i razumljivo na neki način um, jer ja kažem ono ne možemo uvijek biti na oprezu jer ako smo stalno na oprezu, propustit ćemo dobar dio života. Tako da, čujte, u životu imamo i dobro i loše. Znači, to je jedno. I sad, ono što je tu dobro je što vam se ta osoba ne vrati. Ta osoba fakat nestane. I moj savjet vama, ako vam je osoba nestala, nek je nestala. Najgori mogući oblik znači nestajanja je kada vam osoba nestane i vrati se. I sad dolazimo Znači sigurno. Znači ova druga grupa je možda unutar klaster B, ali možda i nije. To je nedovoljni pokazatelj. Znači gostanje je nedovoljni pokazatelj da li je osoba u klaster B. Međutim, ako vas osoba, znači gosta, ako vam osoba nestane, pa se vrati nakon nekog vremena i to se vrati na onaj jedan vrlo nonšalantan način, kao da ništa nije bilo. Znate, tu su vam one priče, mi smo se nekad šalili, znači ono, uh, muž se spusti, ne znam, uh, kupit kutiju duvane i nema ga 20 godina i onda se vrati kao da ništa nije bilo. Uh, znači, uh, to možda je malo karikirana situacija, ali to vam daje ideju šta se tu dogodilo. Znači, to su iznimno toksične toksične uh, situacije i pozicije i to su znači to vam je dodatni ovaj dokaz da kada vam osoba nestane iz života nemojte zapravo nemojte tu osobu primiti natrag jer uh, ako vam se ta osoba ide vratiti natrag mislim vi već imate dokaz šta je ta osoba kadra nauč, uh, učiniti vama Uh, nestajanje kada pričamo znači o B, znači kada vam osoba nestane pa se vrati. Uh, to je u biti manipulacija. Jer na taj način osoba ajmo reći, pokazuje svoju moć, pokazuje vam šta je kadra napraviti, pokazuje vam da uh, uh, znači, ajmo reći, može živjeti bez vas i da bi u vama izazvala onu neku bol i shvaćanje da znači vi možete biti ostavljeni i onda vam se vrati i na taj način vas zakači za sebe znači to je onako odgurne vas pa vas traži natrag e, to su to su to, to je vrlo opasna manipulacija i tu zapravo e, osoba igra na vašu slabost zapravo igra se vašim slabostima i koristi ih za faka za svoju igru znači Šta ti me želim reći? E, osoba koja nestane iz vašeg života, nemojte dopustiti da vam to učini još jednom. Znači, nije svako nestajanje nužno toksično. Svako je u najmanju ruku neugodno. Neka nestajanja su bolna, ali neka su iznimno toksična. U svakom slučaju, kada vam osoba nestane neka ostane, znači u eteru, puf, go ustala. neka ostane među duhovima. Evo, ako ste ovo doživjeli, žao mi je, ali s druge strane, znate šta, e, osoba koja je nestala i bolje da je nestala i bolje da je nema u vašem životu. Gledajte to tako. Samo pozitiva, samo ljubav. E, nadam se da vas ovaj video nalazi dobro. Hvala vam na vremenu i hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam što me pratite. Hvala vam što oslušate reklame. Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!